Odnosno, može. Evo, sve vas lijepo pozdravljam, zahvaljujem na dolasku. Bit će možda malo više tema, pokušat ću biti što je moguće jasniji, ako mogu tako reći. Evo, neki, prije nekoliko tjedana imali smo 33. obljetnicu osnivanja HDZ-a Varaždinske županije i tada sam prigodom govora istaknuo da smatram ove izbore koji su pred nama, dakle ove izvanredne izbore za gradsko vijeće, kao priliku za grad, kao priliku za naše sugrađanke i sugrađane. Isto tako sam rekao da u ovoj kampanji, koja mislim da će biti relativno kratka, obzirom da svi očekujemo taj datum izbora, da želim biti što je moguće više i mi u HDZ-u što je više moguće konstruktivni i ne ići sa negativnom kampanjom ili nekom destruktivnom kampanjom. U tom svijetlu već sam i proteklog tjedna istaknuo nekoliko stvari gdje mislim zapravo da ova gradska vlast, pritom mislim dakle na gradonačelnika, obzirom da u ovom trenutku gradsko vijeće nemamo je raspušteno, zapravo propušta određene prilike za razvoj ovog grada. Jedna od njih koju sam zapravo postavio upit u gradu Varaždinu, da li je grad Varaždin donio strategiju zelene infrastrukture. Dakle, 2021. godine vlada je donijela odluku kojom je pokrenula dakle, izradu na nacionalni nivou, a kasnije prema svim jedinicama lokalne područne samouprave, upravo izradu te strategije zelene infrastrukture, koja je bitna iz razloga što je ona podloga zapravo na sve one natječaje koje će kasnije i sad u budućnosti, u relativno bliskoj budućnosti raspisivati ministarstva. I bez te strategije zapravo grad Varaždin, obzirom nisam dobio odgovor, ali koliko vidim iz njihovog nekog nemuštog odgovora prošli tjedan, ne postoji, neće se moći javiti niti na jedan natječaj. Primjerice, takvu strategiju, ja sam razgovarao malo i sa kolegama u Saboru i sa nama, recimo gradovima koji su naše veličine, pa čak i nekim gradovima koji su i mnogo manji od grada Varaždina. Redom svi imaju takve dakle, strategije izrađene zelene infrastrukture i redom svi imaju gotove projekte za prijavu na navedene natječaje. Nažalost, grad Varaždin gubi i ovu priliku da zapravo iskoristi sredstva koje stoje na raspolaganju, dakle da ne damo na teret gradskog proračuna, nego da koristimo sredstva koje su doista vrlo obilata što se tiče dakle, i fondova Europske unije, ali i državnog nivoa. Dakle, to je prva stvar. Druga stvar, nedavno je završen jedan poziv od strane Fonda za zaštitu okoliša koji je govorio o regionalnoj diversifikaciji i specijalizaciji u razvoju turizma. Radi se dakle o jednom fondu koji osigurava vrijednosti 84,200 milijuna kuna ili ako baš hoćemo negdje oko 11,5 milijuna eura, koji je predviđen upravo za jedinice lokalne samouprave koje se mogu javiti na taj natječaj i radi se dakle o uređenju zelenih površina, uređenju biciklističke infrastrukture, uređenju pješačkih staza, o sadnji drvoreda, o sadnji, dakle, odnosno uređenju parkovnih površina, kažem i ponavljam, 84 milijuna kuna. Koliko je meni poznato, grad Varaždin nije iskazao interes niti na taj poziv, dakle, govorim o 100% bespovratnim sredstvima. Dakle, ovdje je možda i prigoda, stojimo, nažalost, kraj ove srušene lipe u gradskom parku, to je već bilo rečeno i prošle godine kada je predstavljan projekt na razini grada Varaždina da se ide uređenje dakle, i ovog drvoreda, uređenje parka, međutim od toga se na kraju odustalo, a nažalost sredstva su putem Fonda za zaštitu okoliša bila na raspolaganju, upravo idealna za ovu stvar. I to je još jedna od propuštenih prilika za grad Varaždin. Treća stvar, vidjeli smo da je grad neki dan objavio da se javio na natječaj Ministarstva turizma, odnosno radi se o u principu o pozivu koje je u okviru Nacionalnog plana otpornosti i oporavka najavio izgradnju, odnosno projekt izgradnje teniske dvorane. Ja sam pogledao taj natječaj i moram priznati, obzirom da se radi o unapređenju turističke infrastrukture i o poboljšanju turističke ponude, da nisam siguran da je taj projekt koji je prijavljen u vrijednosti, ako se ne varam, 2,8 do 2,9 milijuna eura, će uspjeti zapravo se uklopiti u predmetni natječaj. Istodobno gledao sam i razgovarao sam s nekim kolegama iz nama susjedne države iz Slovenije, konkretno iz Maribora, oni su napravili takvu tenisku dvoranu za svega 800 tisuća eura sličnih dimenzija i sličan projekt. S druge strane, upravo taj natječaj o kojem govorim, koji je sada nažalost 2. ožujka zatvoren, dakle radi se o tom natječaju Ministarstva turizma u sklopu MPO-a, vrijednosti gotovo 900 milijuna kuna, odnosno više od 120 milijuna eura. Postavlja se pitanje, a govori dakle o razvoju turističke infrastrukture, pogotovo u mjestima gdje zapravo je potreban malo jedan određeni
pozitivni iskorak u tom pogledu. Postavlja se pitanje što je recimo sa gradskim bazenima. Dakle, bilo je mnogo riječi da gradski bazeni, odnosno iz javne ustanove su bilo rečeno da nisu u dobrom stanju i da trebaju obnovu. Zašto recimo taj projekt nije pripremljen, zašto nije pripremljena dakle obnova gradskih bazena i zašto nije iskorišteno eventualno da se izađe i napravi jedan iskorak prema onom dijelu sada zelenih površina koji su, sjećamo se svi u prošlosti, isto tako bili vanjski gradski bazeni. Prema tome, ovo su samo tri primjera i tri prilike koje su nažalost u gradu Varaždinu propuštene i nitko mi ne može reći, ne može opravdati ovako zapravo nepostupanje, ja bih rekao zapravo nemar i ne znam koju drugu riječ potrijebiti osim nerada gradske uprave. Ovo je samo uvod ono što sam zapravo htio reći, slušam već sad 2 mjeseca gradsku vlast, gospodina Markovića, gospodina Bosilja, koji cijelo vrijeme govore i žale se na to da sve stoji zato što eto nema izbora. Međutim, evo ove tri prilike su bile koje nemaju sa nikakve veze sa gradskim vijećem, da li je ono formirano ili nije. Nažalost, oni su ih propustili. Prema tome, umjesto da ovoliko energiju troše na prozivanje svih, dakle oni prozivaju sve da ovi izbori, odnosno da zbog ovih nemogućnosti raspisivanja, odnosno da zbog toga što nema izbora, da sve stoji, bilo bi bolje da tu energiju smjere upravo na pripremu projekata, jer projekata ima, javnih poziva ima, javnih natječaja ima, međutim grad Varaždin očito nije fokusiran na ono što bi trebao biti, a to je razvoj ovoga grada. Prema tome, poruka moja bi bila da se njihove službe, kojih je, koliko vidimo, u dovoljnom broju zaposleno, ima tu i svakakvih kadrova koji su kao koalicijski partneri očito ušli u gradsku upravu, to isto nije zgorega spomenuti, da se usmjere upravo na to da prate projekte, da prate natječaje, da prate ove javne pozive i da prijavljuju projekte i da ovaj grad doista ide naprijed. Prema tome, ovo sve što gradonačelnik Bosilj i kolega njegov Marković ističu, nažalost, i pucanju prazno. I mislim da bi bilo dobro i ovo što spominju neka unutarstranačka pitanja unutar HDZ-a zapravo da ne razumijem potrebu da komentiram naše unutarstranačke stvari. Još jedno želim naglasiti, jer mislim da je bitno, jer vidim da stalno to ponavljaju kao mantru. Kao predsjednik HDZ-a ne smatram se niti HDZ, niti osobno, niti gradske vijećnice i vijećnike iz redova HDZ-a odgovornim za ovu situaciju. Ponavljam, HDZ od početka rekao vrlo jasno da je oporba. HDZ nije taj koji je kriv zato što nema proračuna. To pitanje i ovu situaciju isključivo gledam u svijetu toga da se Bosilj, odnosno da Bosilj i da SDP nisu uspjeli uvjeriti svoje koalicijske partnere, dakle onu ekipu iz Budimo grad koja se sada raskolila, da podrže proračun. Dakle, vladajuća većina je ta koja treba osigurati ruke za proračun, to sigurno nije oporba, to isto kao da kažete na državnoj razini zašto Grmoja, zašto Grbin ili zašto, ne znam, Oreškovićka nije podržala državni proračun. Nije zato što je oporba i zato što je to na neki način svojevrsno političko samoubojstvo. Prema tome, adresa kojom oni šalju ove strelice prema HDZ-u je potpuno promašena i pozivam ih još jedanput da se doista pozabave situacijom u gradu i da rade na onome što mogu raditi bez obzira što u ovom trenutku još uvijek nemamo gradsko vijeće. Što sam rekao i uvodno, nastavit ćemo sa pozitivnom kampanjom, s konstruktivnom kritikom, doista mi nije namjera nikoga niti vrijeđati, niti klevetati, niti bilo kakve demagogiju ili floskule širiti, ali mislim da moramo iskoristiti ovih mjesec i pol da ukažemo na stvari koje nisu dobre i to je nešto što je potpuno razumljivo i što se očekuje od nas. Evo, toliko od mene, ako ima pitanja, tu sam. Eventualno mogu pitati tu se zove. Uporno se ističu Neven Bosilj i gospodin Marković, a koliko je tu zasluga ili koliko nije zasluga za nerad u gradu predsjednice gradskog vijeća, vi ste bili cijeli mandat predsjednik gradskog vijeća, znači sigurno najbolje znate koliko može predsjednik ili predsjednica gradskog vijeća utjecati na to da se radi u gradu. Ja se s vama slažem, naravno da je to bitna pozicija, dakle biti predsjednik ili predsjednica gradskog vijeća, međutim pitanje je da li je na toj poziciji osoba koja svojevoljno poduzima ili želi aktivno poduzeti neke korake, ili je to osoba koja sluša svog mentora. Bojim se da je tu bila situacija da je zapravo
iza nje, a ne samo iza nje, nego općenito iza gradske politike i svega ovoga što se zapravo sada dešava, važnu figuru i važnu ulogu odigrao upravo gospodin Čačić, koji očito je i ovaj put na neki način zaslužen da smo se našli u ovoj situaciji, i to su razlozi, odnosno to su pitanja na koje će morati u konačnici on odgovoriti. Ali to nije ništa neobično za politiku reformista, to se vidi na državnoj razini. Dakle, oni uvijek kad vide neku priliku da bi nešto mogli ušičariti, a u ovom mandatu su, ja mislim da se možemo svi složiti, puno toga uspjeli sa ova dva mandata koje su dobili u gradskom vijeću ušičariti i osigurati se određene pozicije. To je pitanje za njih. Ja se doista nadam da neće imati tu priliku nakon što prođe ovo izbor, odnosno da neće participirati u gradskom vijeću, sigurno da birači to vide. Evo, to je to. Hvala.